Danas cijelo jutro pričamo o horoskopu, astrologiji, o zvijezdama, o sudbini, o ljubavi, ma astrologija se pača u ama baš sve. Tako da imali smo neke goste na tu temu, a ono što očekujemo u budućnosti također je isto. Razgovarat ćemo sa Želimirom Krsnikom, astrologom preko Skype-a, kojeg u ovim trenucima imamo na Skype-u. Da, da, evo ja vas vidim. Poštovanje, Želimir. Vama i vašim gledateljima. Ja ću odmah dritu u glavu, pošto vremena nemamo, a volimo, znatiželjni smo, volimo čuti sve odgovore na naše pripremljena pitanja. Malo vas lošije sam čuo. Aha, okej, okay, ma ništa, bio je to neki uvod koji uopće nije bio ni bitan. Recite mi, Želimire, koja je razlika između natalne karte i dnevnog horoskopa? Pa ovako, velika je razlika. Znači, natalna karta je nešto što nam je kao print našeg palca. Znači, to smo mi, to je naš život. A sve drugo što pročitate u žurnalima, tipa astrologije, to je općenita stvar. To može biti, a i ne mora. To je raspored planeta koji je trenutno sada na nebu, no međutim, da li će trebati utjecaja na vas ili neće, to je sad, nije baš nešto relevantno. Da. E sada, ono kad smo se mi dogovarali za ovaj razgovor, rekli ste mi nešto što mi je bilo jako interesantno u tom trenutku, pa bih voljela nastaviti u tom tonu. Vi ćete nama zapravo ovim javljanjem reći natalnu kartu Hrvatske, Republike Hrvatske. Republika Hrvatska može. Ima sad trenutno koliko godina? A to je jako važno za natalnu kartu. Tako, vrlo važno. Republika Hrvatska sada ima 31 godina. Znači, mi smo sad jedni mladi organizam, da tako kažem. I ono što je bitno, recimo, za Hrvatsku, a to je taj astrološki kaže, povratak Saturna. Saturn kao jedan najjači učitelj karme, sudbine, svega onoga što znači odrastanje, što kod čovjeka, znači osobno, što kod, recimo, države, što kod regije, što kod nete ili kako god uzmem. Tako da smo mi prije, evo, 2 godine, znači Saturnov povratak se dešava sa 28-29 godina, to postalo, ja bih rekao, doslovno nešto što vrijedi za to je afirmacija što si sijao, to ćeš i požnjeti. Tako da smo u jednom vrlo, vrlo ozbiljnom vremenu, energiji, nas zapravo upućuje kakva će nam biti budućnost. Da bi ta budućnost bila meka, ona mora biti riješena kroz prošlost. Sve one greške što smo napravili, one moraju biti riješene. Znači sad naplaćujemo svoje grijehe. Točno tako. Recimo 2019. zapravo 20. u tom jednom dijelu, sad neću biti totalno direktan, ali recimo to je sličnost godina kao 91. Znači mi smo 2020. zapravo krajem 19. kao da smo u 1991. Sad je znači 93. i to je nekakav slijed koji nam govori što iz tog vremena moramo polučiti kao najbolje i što moramo podhitno razriješiti da nas stvarno ono ne dovede u nezavidne situacije. Jel nam vi možete dati odgovore, Želimire? Koje su to kobne greške koje smo napravili, odnosno možda da ne gubimo vrijeme na njih, nego kako ih možemo popraviti? Ovako, ima puno grešaka, svi smo ih svjesni, vidimo što se dešava, vidimo gdje su nam odnosi. A prvenstveno, kako se rješava situacija? Rješava se tako što prvo ljubav, znači to je sad, da to sad ozvuči ofutano, ljubav. Definitivno, ljubavi se moraju posvetiti se, a onda se udružiti zajedno, iz jednog jedinog razloga mi već uveliko gubimo kao narod identitet. Gdje god pogledate, to je sve, nema više nas. Nema naših ljudi, dolaze drugi ljudi. Imate dijelove gdje nama ostaje samo ljepota, zemlja, drugo sve nekako ostati.
Joj, znate li vi nešto što mi ne znamo? A bilo bi dobro da znamo i moglo bi nam pomoći u našem daljnjem životu živjeći u lijepoj našoj ovdje Hrvatskoj. Pa ovako, ono što bi recimo bilo što će biti zanimljivo, to će biti prijelaz sada na ovaj novi monetarni fond, znači uvodimo taj euro. Na početku će biti malo čudno, kad bude to dvojno plaćanje. Onda ćemo tamo negdje početkom godine, pa negdje do drugog, trećeg mjeseca, zapravo do pojava prvih pravih plaća u eurima, tad ćemo malo psihološki popustiti, jer bit će razlika, znači nešto što ste plaćali 20, 30 kuna, 40, sad će vam biti, ne znam, 5, 6 eura, pa je to ta razlika, 30, 40, 5, 6. To je ono što ćemo misliti, ah, jeftino je. Recimo, to je mene zeznulo kad sam živio u Sloveniji jedno vrijeme, jer sam mislio da je sve jeftino. Naspram ovoga nismo bili. A onda kasnije bi trebala nekako situacija sjesti na svoje, zapravo ljudi bi trebali dijelom osjetiti jedno olakšanje što se toga tiče, no međutim još uvijek jedna velika, velika većina će se naći malo u neubranom grožđu radi čiste te osnove koja je mala, tako da tu bi moglo nas malo naći jedna onako čudna situacija. A što se ljepota i odnosa tiče, ja ću ponoviti ovako, svaki dan će biti lijep, svaki dan će biti kreativan bez obzira što se dešavalo, jer svijet je proživljavao razne krize. No međutim, ako ostanete iskreni sebi i u duši i najmilijima, sve to puno lakše čovjek prođe i proživi. Jer Znači, tako nam je zapisano svima. rješenje se krije u svima nama posebno. Svako može Točno naći tako. spas. Svi smo odgovorni. Evo recimo što se tiče baš Hrvatske i znači smo mi dio Hrvatske. Vi kao mediji, recimo na vama je jedna velika odgovornost što i o čemu i na koji način pišete. Pošto je taj Saturn sada trenutno retrogradan, 22.10. On prati, on jednostavno na neki način drži situaciju pod kontrolom. Jer mediji predstavljaju jezik naše države. I što bude izrečeno, što bude kazano, na koji način, to utječe na stotine tisuća ljudi za promijenu. I tada ta riječ mijenja, može promijeniti sudbinu na bolje, ali može nam promijeniti E i onda, ponaosob svakog. nastavno na vaše riječi, ja ću sad koristiti svaki dan samo lijepe riječi. Želimire, hvala vam, bili ste divni, ostanite Hvala vama. divni. Hvala vam puno, čujemo se nekom drugom prilikom. Ljudi moji, volite se, kako Želimir kaže, samo lijepe riječi, ljubav, volite se, poštujte se i ostanite pozitivni i imajte dobar sluh i dobar glas kao Ivica Sikirić Ičo, koji je moj sljedeći i posljednji gost koji će ući za minutu, a dok vi poslušate što kažu građani. Ičo, možeš ući, dođi! Živjeti. Ali što se tiče horoskopa, ne vjerujem da bi tu moglo biti nekakvih boljih pomaka. Ali zanimljivo je pročitati. Pa dobro, eto, bave se malo ta astrologinja, gledam nekad na televiziji, ali ništa od toga. To nije stvar vjerovanja, to je stvar znanja, ali ne ovaj zapadni horoskop koji je, vedski horoskop je čista matematika. Nemam sa sobom, ali ja samo pogledam, jer svaki dan i svaki trenutak su drugi zakoni prirode koji djeluju i jednostavno to ima svoju svrhu, ali to su matematički proračuni i astronomski. Znači razlika je Jeste, velika. razlika je poprilična. Recimo, ja sam po zapadnom horoskopu vodenjak, ali sam de facto rak. Jel vjerujete vi u horoskop? Ne vjerujem. Horoskop? Da. Ne vjerujem, Janka malo. Ni malo. Ste vi meni, jel vjerujete vi u horoskop? Ne. Ma ništa ne vjerujem, nemam sreće uopće. Ne vjerujem, i ateista sam čak. Sve sam vam sad rekla. Dobro.